SDP-ova vlada je 2013. godine uvela PPNV, uključujući obračun tog poreza i potpuno kontraproduktivnu vrijednosnu komponentu koja je u koliziji sa samom idejom poticanje obnove voznog parka. Zbog tog propisa prosječna starost voznog parka je povećana sa 11,5 na 14 godina, što izravno negativno utječe na sigurnost u prometu. Prije nekoliko mjeseci DP je izišao sa inicijativom za ukidanje te vrijednosne komponente, to jest na promjenu, da se promijeni način obračuna gdje bi ostala samo ekološka komponenta, što bi dovelo do smanjenja cijena vozila. Nadamo se posljedično tome i normijem voznom parku i većoj sigurnosti u prometu. Postoji li mogućnost da se to u dogledno vrijeme ostvari? Hvala. Pa, kao što znate, Ministarstvo financija, vlada u ovome trećem mandatu je i dalje predana politici poreznog rasterećenja. Mi smo praktički od 2016. 2017. godine proveli niz izmjena u poreznome sustavu koje su rezultirale upravo poreznim rasterećenjem. Dio tih izmjena bio je vezan i uz poseban porez na motorna vozila. Tako je od 1. siječnja 2017. godine temeljem rezultata rada i radne skupine u kojoj sam osobno sudjelovao tada kao profesor na Ekonomskom fakultetu došlo do smanjenja opterećenja posebnim porezom na motorna vozila. Riječ je o smanjenju od oko 32, dakle 32%, odnosno 1/3, a onda je dodatno rasterećenje uslijedilo i 2019. godine. Tada je ponovno smanjeno to opterećenje upravo snižavanjem vrijednosne komponente za nekakvih dodatnih 7%. Dakle, ukupno u 3 mandata ove vlade do sada je smanjeno porezno opterećenje ovim porezom za oko 44%. I upravo prilikom iznalaženja rješenja da moderniziramo taj sustav smanjivali smo kontinuirano i tu vrijednosnu komponentu. Naravno da nam je cilj kao vladi, s obzirom da je to i jedan od temeljnih stupova na kojima temeljimo politike u ovom mandatu, a to je dekarbonizacija, posvetiti pažnju upravo snižavanju daljnjem te vrijednosne komponente i ići u korak naravno i sa razvojem tehnologije i svega onoga što nosi razvoj autoindustrije u tom kontekstu. Mi smo naravno kontinuirano u kontaktu i sa svim strukovnim udruženjima i sa zainteresiranom javnošću. Znate da do nas stalno dolaze različiti prijedlozi i svakako ćemo u daljnjem strukturiranju ovoga poreza voditi o tome računa i činiti sve ono što je moguće kako bi se i ovaj porezni oblik za građane što više administrativno rasteretio, ali naravno i fiskalno.